Vaša medijska kuća je već ranije objavila priču o dva dečka, Srđanu i Strahinji, koji su iz Indonezije vraćeni u svoje domove u Bosnu i u Srbiju uz asistenciju naše ambasade u Indoneziji i posebnu pomoć našeg ambasadora u Indoneziji, gospodina Mehmeda Halilovića. Naša grupa se našla u veoma sličnoj situaciji. Mi smo također turistički bili na Baliju. Trebali smo se vratiti 1. aprila. Međutim, zbog cjelokupne situacije izazvane pandemijom koronavirusa nismo bili u mogućnosti to učiniti. U jednom momentu odlučili smo da se obratimo ambasadi Bosne i Hercegovine. Ubrzo nakon toga, ali doslovno u roku od nekoliko sati, imali smo organizovan let sa Balija do Đakarte u rezidenciju gospodina Halilovića, odakle smo dalje rješavali naš slučaj. Ono što bih ja posebno naglasila je da smo mi osim apsolutne brige kroz sistem imali i jedan jako lijep ljudski odnos gospodina Halilovića prema nama. Ni u jednom trenutku se nismo osjećali kao da smo negdje hiljadama kilometara daleko od našeg doma, nego smo se osjećali doslovno kao kod svoje kuće. Za nas su se tada dešavale velike drame i mi smo iz minuta u minut dobivali jedne pa druge informacije vezano za naš povratak. Međutim, cijela ta situacija je bila podnošljivija zato što smo jednostavno bili dočekani na način na koji nijedan državni službenik i dužnosnik nije dužan da dočeka svoje građane. Međutim, mi smo stvarno imali sreću da smo naišli na ambasadora kakav je gospodin Halilović i danas, evo, kada smo kod svojih domova, možemo reći da smo ponosni i da smo zahvalni na svemu što se učinilo za nas, da bezbjedno dođemo kući, jer doslovno nismo napuštali rezidenciju gospodina Halilovića do trenutka dok nismo dobili sve potrebne saglasnosti, sve potrebne provjere uradili kako bismo znali da ćemo sigurno doći od Indonezije do Bosne i Hercegovine. I stvarno smo se u svemu tome osjećali sigurno, maksimalno sigurno koliko se ljudi mogu osjećati sigurno u situacijama kakva je ova. Ono što bih ja imala potrebu da naglasim je da nakon ovakvog jednog životnog putovanja čovjeku postane jasno da sistem može biti i ovakav i onakav, ali su bitni ljudi, pojedinci u tom sistemu koji u svakom sistemu mogu biti dobri i mogu raditi najbolje za sebe, za ljude oko sebe i za državu koju predstavljaju. Mi smo u ovom trenutku istinski ponosni što imamo takve pojedince kao što je ambasador Halilović i osim što je pomogao nama, pomogao je također i građanima drugih zemalja iz okruženja i to je razlog više da budemo ponosni, da budemo sretni, da i u ovakvim vremenima ima pozitivnih priča i da nije sve tako crno, da dobri ljudi rade dobre stvari nevezano za bilo kakve podjele i bilo kakve pandemije i situacije na koje se ne može uticati.